Ljubitelji životinja, dobrodošao na kanal Kućni ljubimci TV. Ovdje je Mirko i sada ću ti otkriti kako se riješiti buha kod štenaca. Mnogi vlasnici pasa traže načine kako se riješiti buha kod štenaca jer nema puno proizvoda za ovu malu i izuzetno ranjivu populaciju pasa. Ipak, postoje sredstva protiv buha kod štenca. Kako se riješiti buha kod štenca? Prvi način, šamponima protiv buha za štence. Drugi način, sprejevima protiv buha za štence. Treći način, injekcijama protiv buha. I četvrti način, češljem protiv buha. U raznim dućanima, a ponekad i u veterinarskim stanicama dostupna su rješenja poput šampona i sprejeva za buhe kod štenca. S druge strane, vaš štenac može dobiti injekciju jedino u veterinarskim stanicama. Jedno od rješenja koje svakako preporučujem su češlji protiv buha. Češljevi protiv buha trebaju imati sitne razmake između zuba te se trebaju namočiti kako bi se lakše uklonile buhe s dlake vašeg ljubimca. Pogledajte detaljnije upute u članku kojeg navodimo u opisu. Imajte na umu da su štenci izuzetno ranjivi i da je potrebno djelovati brzo kako biste ih zaštitili od buha. Također, ako buhe imaju štenci, znajte da ih ima i kujica, a vrlo vjerojatno se nalaze i u prostoru gdje oni obitavaju. Vrlo je važno da tretirate sve izvore buha. Kako biste saznali više, izradio sam za vaš članak s detaljnim uputama i 7 načina kako se riješiti buha na psu. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!